I na kraju u vijesti vodimo vas u Osijek na Međunarodni festival Ars Sacra, kojemu je sjedište u Budimpešti, a ove mu se godine prvi put pridružio jedan hrvatski grad. Festival je to kojim se želi istaknuti bogatstvo sakralne umjetnosti u svim njezinim oblicima, od glazbe do književnosti, likovne, kazališne i filmske umjetnosti. Koncert pod nazivom O gospoje i kraljice akademskih glazbenica pjevačice Zrinke Posavec i Katarine Javore na Orguljama dio je osječkog dijela festivala. Zrinka Posavec napisala je melodije za barokne tekstove pronađene u Našicama. Zato što se radi o tekstovima iz kantuala Ivana Vlahovića Kapušvarca iz 1736. godine. Kantual je iz Našica i prošle godine on objavljen u knjigu, tako da su ti tekstovi danas dostupni u javnosti, zahvaljujući muzikologinji Miroslavi Hadži Husinović Valašek. Koncert čine dva dijela posvećena Blaženoj Djevici Mariji. To je naravno veliki izazov, jer se radi, osim o fiksiranoj melodiji, radi se i o improvizaciji na određeni tekst i melodiju koja mora biti u onom stilu koji je Zrinka zadala, a naravno imperativ ovdje je tekst koji ona uglazbila. Posebnost koncerta su i dobro očuvane i ugođene orgulje. Orgulje su iz 1908. graditelja Ferdinanda Heffererera. Festival je koncipiran kroz 4 koncerta. Na glazbenom dijelu festivala nastupit će Osječki puhački orkestar Ursa Ljuban te studenti Osječke akademije. Cilj je predstaviti cijeloj Europi, zato je međunarodni festival, cijeloj Europi tu šarolikost i to bogatstvo, da tako kažem, raznih konfesija, raznih vjerskih zajednica i njihovog kulturnog blaga i kulturne baštine. Dio bogatog programa festivala u Osijeku su i izložba Angelus u Muzeju likovnih umjetnosti, radionice Pozlati svog anđela u Muzeju Slavonije.